Posljednje srijede u februaru obilježava se Nacionalni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Dan ružičastih majica je prilika da se mladima, odgovornim odraslim osobama i društvu u cjelini skrene pažnja na problem, uzorke i implikacije vršnjačkog nasilja u našim školama. Kada je u pitanju nasilje među djecom, najčešće se događaju fizički napadi i zlostavljanje putem informacijsko-komunikacijskih tehnologija, a to su ujedno i oblici nasilja koji se najmanje prijavljuju. Prigodnim programom ovaj dan obilježen je u osnovnoj školi Poljice. I ove godine u našoj školi obilježili smo dan ružičastih majica. Nošenjem ružičastih majica u znak obilježavanja borbe protiv vršnjačkog nasilja. Osim nošenja ružičastih majica i zajedničkog fotografisanja, mi smo uradili jedan kutak. Pano posvećen ovom danu sa porukama prijateljstva, hrabrosti, pažnje i ljubavi. Svjesni činjenice da je nasilje bilo kojeg oblika prisutno svakodnevno u svim okruženjima, odlučili smo na ovaj način reagirati i pomoći zajednici u razumijevanju i prihvaćanju različitosti koje nas okružuju. Nasilje je veliki problem, ali se nedovoljno govori o tome. Zato smo danas svi u ružičastim majicama da kažemo da smo protiv bilo kojeg oblika nasilja, uključujući i vršnjačkog nasilja. Ovaj običaj obilježavanja dana ružičastih majica nastao je 2007. godine u Kanadi kada je dječak u znak podrške majci oboljeloj od karcinoma dojke došao u školu obučen u ružičastu majicu, zbog čega je doživio izrugivanje i verbalno nasilje. Kolege iz njegovog razreda počeli su sljedećeg dana dolaziti u školu identično obučeni kako bi iskazali podršku te ukazali na problem vršnjačkog nasilja u školama. Iako se tokom cijele školske godine na časovima razredne zajednice, ali u okviru drugih časova i nastavnih sadržaja radionica, naglašava važnost međusobne tolerancije, uvažavanja i suzbijanja svakog oblika nasilja među djecom i mladima, Dan ružičastih majica odlična je prilika da se još jednom skrene pažnja na ovaj gorući problem. U Bosni i Hercegovini ovaj dan se obilježava od 2016. godine. Svako dijete treba osmijeh, pruži ruku, budi prijatelj. Stop nasilju! Nasilje nije rješenje. Stop nasilju, budi najbolji prijatelj. Stop nasilju! Širimo ljubav. Stop nasilju! Kroz život bez nasilja. Razmisli o posljedicama svojih postupaka. Ponudi pomoć i zaštitu.